Što je tricuspid regurgitacija? Tricuspidna regurgitacija se također naziva tricuspidna insuficijencija i to je stanje koje pogađa tricuspidni ventil smješten između desne klijetke i atrija u srcu. Otkuca i srca ili kontrakcije na desnoj strani otvaraju i zatvaraju tricuspid ventil tako da krv može proći iz atrija u ventrikul. Ipak, Povremeno se tricuspidni ventil ne zatvara kako treba, a to može uzrokovati problem s povratkom krvi u atriju, što se naziva regurgitacija. Takva insuficijencija može imati brojne uzroke, obično nastale zbog problema prisutnih u desnoj klijetki kao što je zatajanje srca. Jedan potencijalni uzrok tricuspidne regurgitacije je Epsteinova anomalija tricuspidalnog ventila kongenitalni poremećaj koji se obično javlja bez uzroka, ali i može rezultirati ako žene uzimaju liti kada su trudne. U ovom neredu leci na ventilu nisu ispravno postavljeni tako da se ventil ne može pravilno zatvoriti. Teške forme mogu zahtijevati više struke operacije, ali manje oblike mogu biti potrebne samo za pažljivo promatranje i profilaksu bakterijskog endokarditisa, antibiotika, prije stomatoloških zahvata. Drugi uzroci tricuspid regurgitacije mogu uključivati povijest reumatske groznice, koja može oštetiti desnu komoru, određene vrste tumora ili povijest terapije zračenjem. Noviji uzrok stanja je rezultat upotrebe određenog dijetalnog lijeka, fenplen. Jedan zbunjujući mogući uzrok je plućna hipertenzija. To stvara veći pritisak u plućnoj arteriji, što može uzrokovati regurgitaciju ili može biti simptom povezan s njom. Stupanj do kojeg je trikuspidalna regurgitacija simptomatska ovisi o njegovoj ozbiljnosti. Malo curenje možda neće biti uočeno, ali ako je prisutna plućna hipertenzija, stanje se obično diagnosticira čak se i blagi oblici lako mogu vizualizirati na ehokardiogramima. Oni ljudi s težim slučajevima mogu imati brojne simptome koji upućuju na to stanje, uključujući umor, oticanje ruku i stopala, skupljanje tekućine u trbuhu i lako uočljive vene vrata koje lagano pulsiraju. Stupanj težine također može odrediti liječenje. Lijekovi se mogu dati kako bi se olakšalo zatajanje desnog srca ili ispravilo stvari poput visokog krvnog tlaka koje bi mogle dovesti do tricuspid regurgitacije. Kada je stanje vrlo ozbiljno, može se razmotriti zamjena tricuspidnog ventila, iako to znači da se ljudi u budućnosti moraju u pravilu podvrgnuti dodatnim zamjenama, budući da se ventili koriste kao bioventili bilo iz ili od životinja, i neće se zadržati kao mehanički ventili. Vrlo blage forme ovog stanja mogu se jednostavno procijeniti s vremena na vrijeme i ne mogu značajno utjecati na zdravlje ili aktivnosti.